Davor Ivo Stier. Gospodine predsjedniče, Međunarodna organizacija za planiranje obitelji u razdoblju od 2007. do 2014. godine primila je više od 10 milijuna eura od Europske komisije za projekte unutar i izvan Europske unije. Velik dio ovih sredstava dolazi iz Fonda za razvojnu pomoć, pomoć koja je namijenjena iskorjenjivanju siromaštva u svijetu te osiguravanju dostojanstvenog života za svakog čovjeka. No, trenutno se protiv američke podružnice ove organizacije, koju se velikodušno financira porezima europskih građana, provodi istraga zbog sumnje kako je ova organizacija bila uključena u ilegalnu prodaju dijelova abortiranih beba. Sve se to odvija u Europskoj godini razvoja, godini koju promoviramo pod sloganom Naš svijet, naše dostojanstvo, naša budućnost. Zato pozivam Komisiju da ostane vjerna motu koja je sama osmislila, da očuva dostojanstvo Europske unije i da u budućnosti više ne financira Međunarodnu organizaciju za planiranje obitelji. Hvala. Hvala. Deputy Sean Simon, take your please. Just wait. Thank you, Mr. President. I want to take this opportunity to send a message from this House to